muško-ženska prijateljstva? Pitanje je to koje muči čovječanstvo od stoljeća sedmoga. To je predmet raspredanja diljem svijeta i biblioteka, misterij zapreten pod svime nataloženim u kulturi, antropologiji, biologiji, pa čak i enologiji. Koliko intimno može biti prijateljstvo dviju osoba različitoga spola? Smije li momak ili cura tražiti prijatelja ili prijateljicu izvan te veze? Smije li muž ili žena tražiti prijatelja ili prijateljicu izvan toga braka? Pitanja su svakako pipava. Mi ćemo na njih nastojati odgovoriti u našem susretu u 2 sata vremena, na redovitom susretu Hrvatskog nadzemlja 20. svibnja ove godine, a pomoći će nam dr. Don Mladen Parlov. Dođite i vidite. A ja idem pričati sa najboljom prijateljicom, ženom.